Isusove su riječi mjerilo. One su kanon onoga što crkve trebaju biti u ovome vremenu. Kristove riječi i primjeri života nisu materijalne šablone, nego žive riječi i živi primjeri. Upravo stoga, ali u ime pogaženog čovjeka, institucionalne crkve imaju pravo rušiti sve okove, ali najprije one koje su mu same postavile. U Kristu je Bog čovjeku otkrio čovjeka. Čuvajući objavu institucije crkava, moraju čuvati i čovjeka koji je u Kristu objavljen. Zar nas spopada napast u onom strahu samospoznaje? Zar mislimo da nas naše strukture spašavaju, a ne Isus Krist? Njegov duh koji ga čini nazočnim i suvremenim, da, postoji blokiranjem duha i u institucijama crkava. Postoje pothvati koji su refleksi straha, kao i pothvati koji nikoga ne mogu učiniti učinkovitim, nikoga ne mogu učiniti učenikom Kristovim. Stoga u ime Krista treba dokinuti sve zakone, sve strukture koje ometaju ljubav bližnjega i Krista.